Danas smo ovdje zbog toga jer Vrhovni sud nije obavio svoju ustavnu zadaću. Zbog toga jer 55.000 hrvatskih obitelji s konvertiranim kreditima nema pravnu sigurnost za svoje tužbe. Zbog toga jer niti jedna od 125.000 hrvatskih obitelji s ugovorima o kreditu u švicarcima ne zna kako točno postaviti svoje tužbene zahtjeve vezano za ništetnost cijelih ugovora. Potrošači s konverzijama imaju pravo utvrđivati na nacionalnom sudu jesu li konverzijama obeštećeni u potpunosti, pa ako nisu u potpunosti obeštećeni, nacionalni sud mora im to obeštećenje omogućiti. 7 godina nakon konverzije, gotovo 5 godina nakon pravomoćnosti kolektivne presude u slučaju Franak, 75 dana prije zastare potraživanja na pojedinačne tužbe na temelju kolektivne presude, mi i dalje nemamo pravnu sigurnost za naše tužbe. Sramota! U ime Udruge Franak pozdravljam sve vas danas ovdje okupljene. Pozdravljam u ime udruge koja od svog osnivanja još 2011. godine i ne odustaje od svojih zahtjeva, a to je da svaki dužnik dobije ono što mu je oduzeto na nezakonit način. Svi ugovori o kreditu sadrže identične ugovorne odredbe o kojima se nije pregovaralo i koje su uzrokovale neravnotežu prava i obveza na štetu potrošača. Pozdravljam mamu Aleksić koja je upravo slišala.